što obuhvaća proces poslovnog odlučivanja. Proces poslovnog odlučivanja sastoji se od niza koraka koje poduzimaju subjekti kako bi donijeli odgovarajuće odluke. Radi se o sljedećim koracima: identifikacija problema ili prilike, prikupljanje informacija, analiza informacija, izbor jedne između više dostupnih alternativa, implementacija odluke i praćenje i evaluacija odluke. Poslovno odlučivanje u ingerenciji je različitih razina menadžmenta, odnosno upravljanja. Računovodstvo predstavlja potpornu aktivnost menadžmentu, pružajući mu odgovarajuće informacije neophodne za donošenje poslovnih odluka. Uloga računovodstva u procesu poslovnog odlučivanja ogleda se u prikupljanju i analizi informacija te praćenju i evaluaciji implementiranih odluka.